Žene koje se planiraju uključiti u projekat mobilizacija i jačanje kapaciteta žena za bolje učešće na tržištu rada trebaju biti zainteresovane za otpočinjanje vlastitog biznisa i za timski rad te imati stalno mjesto prebivališta na području kantona. Po riječima Zuhdije Golubovića, predsjednika kantonalne obrtničke komore, odaziv na seminare koji su u okviru projekta održani u Cazinu, Bosanskoj Krupi, Bosanskom Petrovcu, Ključu bio je dosta dobar, a educirano je oko 100 žena. U sklopu tog projekta imali smo za područje općine Bihać ili konkretnije za područje Kulen Vakufa jedan projekat koji smo ponudili vladi Unsko-sanskog kantona, odnosno Ministarstvu poljoprivrede, koji su pozitivno odgovorili na to i odobrili nam određena sredstva za implementaciju projekta plastenička proizvodnja u Ljutskoj dolini ili konkretnije Kulen Vakuf i Martin Brodu. Naravno, tamo je povratnička populacija, a ovaj projekt se odnosi na samozapošljavanje žena u plasteničkoj proizvodnji. Evo, u nekoliko dana bit će pripremljen ugovor za potpis sa Ministarstvom poljoprivrede u vladi kantona, tako da ćemo napraviti i taj dio i da ćemo do kraja godine to implementirati, gdje će samozapošljavanje naći 6 žena povratnica koje žive na tom području. Projektom mobilizacija i jačanje kapaciteta žena za bolje učešće na tržištu rada predviđeno je da se tokom godine dana implementacije 100 žena s područja Unsko-sanskog kantona aktivira i uspješno pokrene svoj privatni biznis. 10 najuspješnijih žena financijski potpomogne u procesu registracije obrta te obezbedi pomoć ženama koje imaju registrovan biznis i žele unaprijediti svoj rad. Nosilac projekta je Udruženje žene sa UNE uz partnerstvo sa Kantonalnom obrtničkom komorom, a financijer Agencija za ravnopravnost spolova Bosne i Hercegovine.